Naselje Intergaj je najbolji primjer da se Semberija urbanizuje i sukcesivno planski razvija, poručili su odbornički kandidati stranke Demokratske Srpske Semberija, koji su u prisustvu predsjednika stranke Miće Mićića razgovarali sa mještanima ovog naselja i predstavili ciljeve svog daljeg djelovanja. Evo izrasla jedno od najvećih naselja, Intergaj naselje. Ja se nadam da će građani sigurno razumjeti i podržati i našu partiju i naše kandidate i da ćemo zajedničkim snagama pokušati da Bijelje napravimo još boljim. Od nekih velikih projekata koji su urađeni ovdje, pored svih ovih objekata koje vidite, to je u skorije vrijeme urađena i asfaltirana nova saobraćajnica. Također su urađeni neki mini tereni za rekreaciju, šahovsko polje kao i česma koja se uskoro gradi, a planiramo jedan veliki vrtić koji će pokrije naselje i Koviljuše, a i Intergaj. Tako da to je to što se tiče nekih projekata budućih za ovo naselje, planiranih budućih. A inače naselje se intenzivno širi. I sve je to urađeno kroz, kao što sam već naveo, dokumentaciju koja je urađena i u direkciji i u odjeljenjima gradske uprave. Branka Marković-Savčić pozvala je građane, a posebno žene, da 15. novembra izađu na izbore i podrže odborničku listu stranke Demokratske Srpske Semberija i kandidata koalicije zajedno za Semberiju i Srpsku za gradonačelnika Bijeljine Miću Mićića. Nije ni potrebno našim građanima govoriti koliko je Miću Mićić učinio u zadnjih 15 godina od kako je na vlasti. Dovoljno je samo da se sjetimo kako je Semberija izgledala prije 15-20 godina i da pogledamo kako izgleda danas. Eto, u tom jednom blic osvrtu vidjet ćemo koliko je jedan vizionar, čovjek koji je bio i dobro namjeran, imao viziju, uradio za naš grad. Žene, izađite na izbore, glasajte za žene, dajte podršku kandidatima SDS-a Semberije Miću Mićić i nećete pogriješiti, bit će to pun pogodak i način da nastavimo izgradnju Bijeljine i realizaciju projekata koji su već započeti. Nastavit ćemo vrijedno da radimo za dobrobit i bolji život naših građana koji su već prepoznali naša djela i rezultate našeg rada u Semberiji u proteklih 15-ak godina, poručili su u naselju Intergaj odbornički kandidati stranke Demokratske Srpske Semberija.